uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ja nisam baš prava osoba da vam to kažem, ali budite lijepi i posjetite portal svjetljepote.hr. Evo nas Mineja i kod našeg generalnog pokrovitelja Celebrity Makeovera, a to je Nado Centar zdravlja. Sa nama je vlasnik, gospodin Berna, dobar vam dan. Dobar dan. I sad ćemo te pitati, ja ću preuzeti malo od gospodina Berna ulogu, da li imaš kakvih problema sa kičmom? Prije svega moram reći da sam jako sretna što sam danas ovdje kod vas. Ovo je pravo mjesto u stvari nekako, bar mislim da bi ja mogla doći na trag nečega što me u stvari neko vrijeme već muči, a to je malo problema sa kralježnicom koje sam eto, rješavala te problemčiće dio po dio s godinama i nadam se da ćemo sada ostati na kraju problemima. Napravit ćemo jednu laganu trakciju, dekompresijsku terapiju vratne kralježnice kako bi malo djelovali na uzrok njenog problema, jel, da se smanji i spazam u vratu. Treba će nam par tretmana da i dolaza kada je taj problem riješimo. Evo ga, ja predlažem da krenemo, može? Ja jedu. Idemo. Tretmani su gotovi. Mineja, kako se osjećaš? Super mi je. Baš mi je drago da si me doveo na ovo mjesto i svaki ovaj tretman sam za sebe imao nekakvu reakciju, a u stvari, pogotovo ovaj tretman istezanja, gdje stvarno odmah osjetiš u stvari da se tu nešto dešava. Tako da se nadam da nećete imati ništa protiv da se u budućnosti viđemo. Pa mi želimo da te u stvari izreguliramo jer smo osjećali i neke dislokacije u ovim kralješcima, a moramo ju još i udati, tako da imamo tu dosta zadataka. Pomoći ćete mi uglavnom. Gospodine Bernard, što smo radili? Pa evo, radili smo malo na opuštanju njenih ligamenata. Tu su bili malo dislocirani kralješci. Nama će trebati onda par tretmana da bi to zaista probali dovesti u red. Ne može se ovako da kažemo na brzinu, ali smo sigurni smo u dobar rezultat. Gospodine Bernard, hvala vam lijepo. Hvala lijepo našem generalnom pokrovitelju i baš mi je drago da ti se dopalo. A sad imam još jedno iznenađenje za tebe, a to su, znaš što? Sunčane naočale, to što si htjela. Idemo, može, ajmo.